Grad Pula je ove godine proveo je jedinstvene upise u dječje vrtiće. U odnosu na lani možemo reći da su roditelji kvalitetniju i potpunu dokumentaciju predali u upisnom roku, što je u konačnici rezultiralo sa većim brojem upisane djece u dječje vrtiće bez obzira. Oni koji se nađu na listama upisane skupine moraju se javiti od 24. srpnja do 30. od 8 do 10 sati na brojeve telefona ovisno o skupini u kojoj su upisani.